Dobro večer svima. Poštovani Livanjke i Livnjaci, dragi gosti koji dolazite iz drugih gradova u Livno, sve vas od srca pozdravljam, izražavam dobrodošlicu u Livnu. Lijepo vas vidjeti u ovolikom broju, nije Zlatko Dalić, ali je Bolero. I jedno veliko bravo i hvala za sve vas koji ste došli. Evo, 2022. godina je iza nas. Ja vjerujem da je svak proživio i doživio na svoj način. Sigurno je bilo dobrih i loših trenutaka. Ja sam uvjeren da svako od nas ima snage da one loše oprosti i sebi i drugima, a da ponese uspomene u svom srcu koje nas vežu za 2022. godinu. Evo, na početku smo 2023. godine. Ona sama po sebi neće biti bolja. Mi moramo biti bolji u svom srcu, snažniji i hrabriji u činjenju dobra, iskreniji prema sebi i prema drugima i snažniji u našoj vjeri. Svima vama, dragi prijatelji, vašim obiteljima i vašim najmilijima, želim u novoj 2023. godini prije svega puno zdravlja, sreće, radosti i mira. Sretna i uspješna nova godina. Živjeli, uživajte, svako dobro i čuvajte se. Pozdrav! Ne vidim vas.